houses too. I see them blue for me and you. And I think to myself, what a wonderful world. I see skies of blue, clouds of white, bright blessed day. Već sedmo hrvatsko homebrew prvenstvo ili prvenstvo kućnih pivara krenulo je sve 2012. u jednoj skromnoj prostoriji gdje je bilo 40-ak sveukupno prijavljenih piva na natjecanje, a evo danas nakon sedmog puta već 432 piva iz 13 zemalja. I watch them grow. They'll learn much more than I'll ever do. And I think to myself, what a wonderful world. Za razliku od prije recimo tih 6-7 godina kad je sve počelo, zapravo je puno lakše nabaviti sirovine, prije se sve moralo nabavljati vani, sad već postoje mnogi specijalizirani dućani u kojima se sve sirovine za kuhanje piva kod kuće može nabaviti u Hrvatskoj. Internet daje sve ostalo, dakle recepte, sve ostale savjete koji su potrebni kućnom pivaru da bi skuhao kod kuće dobro jedno kvalitetno pivo, a mane su zato što su zapravo te sirovine kvalitetne dosta skupe. Moj najmlađi sin koji je glazbeni talent je želio naučiti svirati gitaru i onda sam našla profesora gitari za instrukcije, to je bio Hrabren Dobrotić koji se već 15 godina bavi pivarcom i kako je dolazio kod nas davao instrukcije, tako je pomalo mene uvodio u svijet kraft piva, to je bilo prije 3 godine. A da sam baš aktivno počela učiti kako se to pravi, prije godine dana. I odmah prva prijava odmah dati. Da njihovo nagrađeno pivo ide kod nas na recept, ide u profesionalni pogon i evo, napravimo njihovo pivo koje je dobilo medalju i ide van. To je jedna lijepa gesta i to je zapravo doprinos hrvatskom kraft pivarstvu. Kućno pivarstvo u Hrvatskoj se razvija velikim koracima kao i scena kraft pivarstva, odnosno zanatskog pivarstva. Hvala.